Dobar dan. Bome je krenulo da grije. Lijepi pozdrav, 21.6.2023. godine. Srijeda. Zava. Srijeda. Ima nešto naroda, a ima i vrućine. Kako je lijepo uletiti u ovu debelu hladovinu gradskog parka. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ali jesi vodu. Šesnaesta barkovna bisklijada, 1.7.2023. godine, gradski park Otočac, 10 sati start, male bisklijade do 12 godina, 12 sati natjecanje u sporoj vožnji na biciklističkom poligonu za najmlađe, 17 sati start, 16. memorialne barkovne bisklijade, obiteljskog tipa, 18-15 okrepa, na Tončinom mostu u Čoviću, 20 sati povratak u gradski park i večera, 20 sati rock koncert Lili G. Prodaje rabljene kućne stvari. Evo, ima tu svega. Broj je 098245395. Prodajem drva s dostavom 099577092. Jel gotova škola? Je, samo. Eto, danas je zadnji dan škole u osnovnoj školi. Klinci uživaju, praznici su pred njima. A isto tako uživaju i nastavnici i njima je sada godišnji. Dobar dan. Duboko potresni bolni javljamo svim rođacima, prijateljima i znancima. Žalosnu vijest da nam je naša draga majka, sestra, baka, prabaka Anka Buris preminula 92. godine života. Poslije ispraća drage nam pokojnice, obavit će se na groblju Kutare u dana 21.6. danas. S početkom ispraćaja u 14 sati. Duboko potreseni bolo javljamo svim rođacima, prijateljima i znancima. Žalosnu vijest da nam je u 78. godini života preminuo naš dragi Josip Orešković, Steva Kusan. Poslije ispraća dragog nam pokojnika bit će dana 19.6.2023. ponedjeljak u 13 sati. Znači, to je bilo prije dva dana. U dubokoj boli javljamo svim rođacima, prijateljima i znancima. Tužnu vijest da nam je naša draga
i neprežaljena Maša Borovac preminula u 16.6.2023. godine u 78. godini života. Posljednji ispraćaj drage nam pokojnice obavit se u petak 23.6.2023. godine u 13 sati u krugu obitelji na groblju Založnica. Duboko potresni i bolno javljamo svim prijateljima, rođacima, znancima, žalostno vijest da nam je u 68. godini života nakon kratke bolesti preminuo naš dragi brat Nikola Podnar. Posljednji ispraćaj dragog nam pokojnika održat će se dana 26.2023. utorak s početkom ispraćaja u 14 sati na mjesnom groblju Kuterevo. Ja poznao sam ovoga gospodina. Počivali u miru Božijem svi. E. Za 5 minuta 11 sati. Evo, to je sad sa ove strane, pa ćemo sad otići malo i na drugu stranu i to je to. Gužve ima, automobila ima, naroda baš nešto i nema, ali eto, lijepi pozdrav.